Trgovci automobilima diljem Amerike suočavaju se s krizom koju ne mogu zanemariti. Potpuno nova vozila nagomilavaju se na parkiralištima. Neka skupljaju prašinu gotovo jednu cijelu godinu dok se kupci jednostavno ne pojavljuju. Danas ćemo nabrojati 15 vozila s najgorim problemima s inventarom u Americi. A pod brojem 12 otkrit ćemo nešto što razotkriva mnogo veći problem s gospodarstvom koji bi trebao zabrinuti svakoga. Ići ćemo od dna prema vrhu. Krenimo. Mjesto 15. Hyundai Santa Fe 2025. Počinjemo s iznenađenjem. Hyundai Santa Fe 2025. stoji sa 184 dana inventara i nevjerojatnih 42.768 jedinica koje se nagomilavaju na parkiralištima zastupnika na nacionalnoj razini. Santa Fe je dobio potpuni redizajn za 2024. s odvažnijim stilom i ekskluzivnijim interijerom. Pa zašto se onda nagomilava? 3 su glavna problema. Prvo, cijena se otela kontroli. MSRP za vrhunske verzije približava se luksuznom teritoriju s prosječnom prodajnom cijenom koja doseže 43.000 eura. Kupci se pitaju zašto ne nabaviti Hondu Pilot ili Toyota Highlander s boljom vrijednošću pri preprodaji. Drugo, pohlepa zastupnika ubija prodaju. Mnogi Hyundaievi zastupnici dodaju obvezne dodatke, tržišne prilagodbe i koriste zavaravajuće taktike cijena koje napuhuju konačni trošak za 1000 eura iznad MSRP-a. Kupci ulaze očekujući marku koja nudi vrijednost, a izlaze osjećajući se prevarenima. Treće, zabrinutost oko pouzdanosti raste. Hyundai je nedavno izdao opoziv zbog rizika od požara na određenim modelima Santa Fea. Kupci postaju nervozni oko dugoročnog vlasništva. Tipičan klijent bila je obitelj koja je tražila pristupačan SUV s 3 reda sjedala, a završila je s nepovjerenjem zbog napuhanih cijena. Santa Fe plaća cijenu agresivne strategije u najgorem trenutku. Mjesto 14. Nissan Armada 2025. Nissan Armada pune veličine 2025. nagomilava se brzo, 185 dana inventara sa 6.756 jedinica koje stoje na parkiralištima. Model 2025. donio je velike promjene, uključujući napuštanje 5.6 litrenog V8 motora u korist 3.5 litrenog V6 Twin Turbo motora. Iako novi motor na papiru daje više snage, tradicionalni kupci SUV-ova pune veličine nisu uvjereni. Mnogi bi radije ostali pri Chevy Tahoeu ili GMC Yukonu. Ali najveći problem je cijena. S prosječnom prodajnom cijenom od 71.331 euro, Armada se suočava s brutalnom stvarnošću. Kupci ne vjeruju Nissanu dovoljno da bi potrošili 71.000 na njihovu značku. Nissan je postao najmanje pouzdana japanska marka s reputacijom koja je pala daleko iza Toyote, Honde i Mazde. Rezultat: gotovo 7.000 Armada skuplja prašinu dok Nissanovi zastupnici promatraju kako im troškovi financiranja rastu. Tipičan klijent bio je kupac velikog SUV-a koji je želio kapacitet vuče i prostor, a završio je s nepovjerenjem prema marki upitne kvalitete po premium cijeni. Armada je žrtva Nissanove urušene reputacije. Mjesto 13. Buick Enclave 2025. Buickov obiteljski SUV s 3 reda sjedala stoji sa 185 dana tržišne opskrbe i 13.912 neprodanih jedinica. Masivno nagomilavanje za marku koja se bori sa svojim identitetom. Enclave 2025. dobio je redizajn, ali umjesto popravljanja problema, Buick je stvorio nove. Najveća pogreška: napuštanje glatkog V6 motora zbog 2.5 litrenog turbomotora s 4 cilindra koji je bučan, grub i potpuno neurađen. Unatoč tvrdnji o 328 konja, motor djeluje slabo i previše se napreže pod ubrzanjem. Kabina je ispunjena bukom motora, što je točno ono što ne želite u luksuznom SUV-u od 52.747 eura. Modeli s prednjim pogonom čak pate od utjecaja pogona na upravljanje, gdje upravljač vuče pod snažnim ubrzanjem.
Sramotan problem za premium vozilo. Tipičan klijent bila je situirana obitelj koja je tražila američki luksuzni SUV, a završila je s razočaranjem zbog neadekvatnog motora po previsokoj cijeni. Buick gubi svoj identitet i relevantnost na tržištu. Mjesto 12. Mazda CX-5 2025. Ovdje stvari postaju zanimljive. Mazda CX-5, dugo smatrana jednim od najboljih kompaktnih SUV-ova, stoji sa 187 dana inventara i nevjerojatnih 43.567 neprodanih jedinica. CX-5 je dobro napravljen, zabavan za vožnju i ima solidnu reputaciju pouzdanosti. Pa što se događa? Dvije stvari. Prvo, modelna godina 2025. je posljednja za trenutnu generaciju. Mazda je ubrzala proizvodnju kako bi očistila zalihe dijelova prije nego što stigne redizajn. Klasično rješavanje zaliha na kraju ciklusa. Kupci koji znaju da dolazi nova generacija radije bi pričekali nekoliko mjeseci nego platili punu cijenu za odlazeći model. S druge strane, kada se vozilo razumne cijene i dobrog ugleda poput CX-5 nagomilava u ovolikoj mjeri, to otkriva nešto dublje o gospodarstvu. Ljudi se potpuno povlače s tržišta novih automobila. S prosječnom prodajnom cijenom od 34.343 eura, CX-5 nije skup, ali potrošači su iscrpljeni i čak i pristupačna vozila stoje. Ovo razotkriva stvarni problem. Srednja klasa se povlači s tržišta novih vozila. Kada se pristupačna i pouzdana vozila nagomilavaju, to znači kolaps potražnje potrošača. Tipičan klijent bio je kupac koji prvi put kupuje auto ili mlada obitelj koja je tražila pouzdan i pristupačan SUV, a završila je čekajući bolja vremena u nesigurnom gospodarstvu. CX-5 je žrtva trenutka i oslabljenog gospodarstva. Mjesto 11. Land Rover Discovery 2025. Land Rover se prvi put pojavljuje na broju 11 s Discoveryjem koji stoji 189 dana i 1145 neprodanih jedinica. S prosječnom prodajnom cijenom od 73.959 eura nalazite se na ozbiljnom luksuznom teritoriju. Ali problemi Discoveryja previše su poznati. Loša pouzdanost, frustrirajući infotainment sustav sa sporim odgovorima i osnovni dvolitreni turbo motor s 4 cilindra koji djeluje ozbiljno preslabo za tako veliki SUV. Unatoč cijelom marketingu koji oslikava avanturističko iskustvo vlasništva ispunjeno robusnim sposobnostima i britanskom profinjenošću, stvarnost su česti posjeti zastupniku, kvarovi i stalna briga o tome što će se sljedeće pokvariti. Iskustvo je daleko od ugodnog. Tipičan klijent bio je luksuzni kupac koji je tražio avanturu i britanski status, a završio je s neprestanim računima za popravke i žaljenjem. Land Rover plaća za svoju užasnu reputaciju pouzdanosti. Mjesto 10. Mini Hardtop s dvoja vrata 2025. Ikonični Mini Cooper bori se sa 197 dana tržišne opskrbe i 2747 jedinica koje stoje bez kupaca. Minijev problem je jednostavan. Marka je izgubila svoj put. Ono što je nekoć bila zabavna, pristupačna i neobična alternativa, postalo je skupo i komplicirano. S prosječnom prodajnom cijenom od 37.322 eura plaćate visoku cijenu za maleni hatchback s dvoja vrata s ograničenom praktičnošću. Mladi kupci koji su mogli biti privučeni Minijevim stilom su izvan cjenovnog ranga. Entuzijasti koji vole dinamiku vožnje biraju Mazdu MX-5 Miata ili hot hatch modele poput Volkswagen GTI-A, a praktični kupci uzimaju crossovere. Reputacija Minijeve pouzdanosti također je pretrpjela udarce, jer je vlasništvo BMW-a donijelo složenu elektroniku i skupe popravke. Marka je zapela između toga da bude premium proizvod i modni dodatak, a tržište poručuje da ni jedno ni drugo ne opravdava cijenu. Tipičan klijent bio je mladi kupac koji je tražio zabavu i stil, a završio je s nedostižnom cijenom i nultom praktičnošću. Mini gubi relevantnost na modernom tržištu.
Mjesto 9. Jeep Compass 2025. Sada ulazimo u teritorij Stellantisa i problemi su duboki. Jeep Compass stoji sa 198 dana tržišne opskrbe i 21.358 jedinica koje se nagomilavaju kod zastupnika širom zemlje. Ovo nije samo problem opskrbe, to je kriza kvalitete. Stellantis, matična tvrtka Jeepa, pogođena je opozivima i problemima s kvalitetom u cijeloj svojoj liniji. Kompas je pogođen višestrukim opozivima zbog kvarova zračnih jastuka, softverskih nedostataka, problema s pogonskim sustavom i mjenjačem. Forumi vlasnika puni su horor priča. Vozila koja se gase na autocestama, pumpe za gorivo koje otkazuju, upaljene lampice motora na maloj kilometraži i električni problemi koji ostavljaju vlasnike na cesti. S prosječnom prodajnom cijenom od 31.924 eura, Kompas bi se mogao činiti kao dobra vrijednost, ali kupci znaju istinu. Kontrola kvalitete u Stellantisu se urušila. Consumer Reports svrstava Jeep blizu dna po pouzdanosti, a Kompas je jedan od najgorih prijestupnika. Tipičan klijent bio je kupac s ograničenim budžetom koji je tražio kompaktni SUV s određenim sposobnostima, a završio je s noćnom morom oko pouzdanosti, potpuno izbjegavajući marku. Stellantis plaća za godine zanemarivanja kvalitete. Mjesto 8. Mercedes-Benz SL 2025. Ikonični roadster Mercedes-Benza nagomilava se sa 199 dana inventara i 539 neprodanih jedinica. S prosječnom prodajnom cijenom od 163.258 eura, SL je pozicioniran kao vrhunski luksuzni kabriolet. Ali po toj cijeni kupci imaju iznimno visoka očekivanja, a trenutni SL ih ne ispunjava. Problem počinje s pozicioniranjem. SL se transformirao iz sofisticiranog Grand Tourer automobila u težak sportski auto prepun tehnologije koji ne zna što želi biti. Izgubio je eleganciju i profinjenost koji su prethodne generacije činili posebnima. Zatim je tu konkurencija. Sa 163.000 eura nalazite se na teritoriju Porschea 911, automobila koji je uzbudljiviji za vožnju, bolje napravljen i mnogo bolje drži svoju vrijednost. Ili kupci mogu dobiti Bentley Continental GT s više prestiža i luksuza. Tipičan klijent bio je luksuzni kupac koji je tražio ikonični roadster, a završio je s razočaranjem zbog zbunjujućeg pozicioniranja, previsoke cijene i nadmoćne konkurencije. Mercedes gubi bitku u segmentu luksuznih sportskih automobila. Došli smo do polovice popisa od 15 vozila koja zastupnici ne mogu prodati. Sljedećih 7 uključuje potpune kolapse marki, fatalne strateške pogreške i krizu povjerenja potrošača. Razgovarat ćemo o limuzinama koje izumiru, luksuznim SUV-ovima koji propadaju i markama koje nestaju. Broj 1 ima gotovo godinu dana nakupljenog inventara. Nastavljamo. Mjesto 7. Nissan Versa 2025. Najjeftiniji automobil u Americi stoji s 201 dan inventara i 14.788 besposlenih jedinica na parkiralištima zastupnika. Nissan Versa počinje s nešto više od 21.000 eura, što ga čini jednim od najpristupačnijih novih automobila koje možete kupiti. Ali unatoč tome nitko se ne pojavljuje. Zašto? Zato što je automobil toliko bazičan i jeftin da to postaje problematično. Vožnja je kruta i neudobna. Sa samo 122 konja, uključivanje na autoceste djeluje bolno sporo. A kabina je bučna, ispunjena bukom vjetra, bukom ceste i neprestanim zujanjem motora. Zatim je tu Nissanov CVT mjenjač. Iako su nove verzije poboljšane, užasna reputacija CVT, a i dalje prati marku. Većina kupaca radije bi potpuno izbjegla taj rizik. Ljudi s ograničenim budžetom radije bi nabavili rabljenu Hondu Civic ili Corollu za istu cijenu. Tipičan klijent bio je kupac koji prvi put kupuje s tijesnim budžetom, tražeći osnovni prijevoz, a završio je izbjegavajući Versu zbog upitne kvalitete, preferirajući pouzdano rabljeno vozilo. Nissan plaća za užasnu reputaciju CVT, a i lošiju kvalitetu.
Mjesto 6. Ford Mustang 2025. Da, ikonični Ford Mustang se bori. 201 dan inventara s 18.206 jedinica koje stoje na parkiralištima zastupnika. Ovdje se ne radi o tome da je Mustang loš automobil. On je i dalje jedna od najboljih vrijednosti za performanse u Americi. Problem je u tome što je Ford preplavio tržište Mustangom u trenutku kada potražnja za sportskim automobilima kolabira. Osnovni Mustang 2025 počinje s 33.515 eura. To vam daje samo 2.3 litreni EcoBoost motor s 4 cilindra, 315 konja i 350 funta stopa okretnog momenta. Da biste dobili V8, penjete se na oko 47.000 za GT verziju. To je puno novca kada je gospodarstvo na čudnom mjestu. Mladi kupci koji vole Mustang ne mogu si priuštiti ratu za auto od 50.000 eura. Okorjeli fanovi žele GT modele visokih performansi ili Dark Horse, a ne osnovni EcoBoost. Ford je previše proizveo u trenutku kada je potražnja za sportskim automobilima pala preko litice. Mladi ne mogu platiti, entuzijasti žele skupe verzije, a masovno tržište nestaje. Tipičan klijent bio je entuzijast sportskih automobila koji je tražio američku ikonu, a završio je čekajući veće popuste i bolje financiranje. Mustang je žrtva hiperprodukcije i kolabirane potražnje. Mjesto 5. Volvo XC90 2025. Volvov vodeći SUV s 3 reda sjedala stoji s 210 dana inventara i 15.640 i 2 neprodane jedinice. XC90 bio je priča o uspjehu za Volvo od svog redizajna 2016. Zgodan je, siguran i luksuzan. Ali u 2025. pokazuje svoje godine. S prosječnom prodajnom cijenom od 71.760 i 1,90 € suočava se s brutalnom konkurencijom novijih i naprednijih rivala. BMW X5, Mercedes GLE, Audi Q7 i Lexus TX svi nude svježiji dizajn, bolju tehnologiju i u nekim slučajevima veću pouzdanost. Najveći problem modela XC90 je taj što je to u osnovi dizajn star 9 godina s inkrementalnim ažuriranjima. Kupci koji plaćaju 72.000 eura očekuju najnovije i najbolje, a ne ostarjelu platformu XC90, zastarjeli infotainment i nedostatak modernih značajki. Volvova pouzdanost također je pala posljednjih godina, pri čemu Consumer Reports bilježi ocjene ispod prosjeka. Električni problemi, softverski kvarovi i neispravan infotainment uobičajene su pritužbe. Tipičan klijent bio je luksuzni kupac ili velika obitelj koja je tražila skandinavsku sigurnost i luksuz, a završila je sa starim dizajnom i upitnom pouzdanošću po premium cijeni. Volvo plaća za stari dizajn u trenutku kada tržište zahtijeva svježinu. Mjesto 4. Audi A6 2025. Audijeva luksuzna limuzina srednje veličine umire polaganom smrću. 224 dana inventara s 1555 neprodanih jedinica. A6 je dugo bio solidan izbor u svijetu luksuznih limuzina, ali u 2025. on je dinosaur. Trenutna generacija završava, pred zamjenom je potpuno električnim nasljednikom. Unatoč tome, Audi pokušava prodati benzinske A6 po prosječnoj cijeni od 67.675 eura. Samo tržište limuzina kolabira. Kupci u ovom cjenovnom rangu žele SUV, Audi Q7 ili Q8, a ne A6. A onih nekoliko koji još uvijek žele limuzine biraju BMW ili Mercedes zbog prestiža ili Genesis zbog vrijednosti. Podaci Car Edge-a pokazuju da će A6 izgubiti 47% svoje vrijednosti u 5 godina. Brutalna amortizacija za luksuznu limuzinu. Kupci to znaju pa se udaljavaju. Tipičan klijent bio je menadžer koji je tražio njemačku luksuznu limuzinu, a završio je izbjegavajući je zbog brutalne amortizacije i kolabiranog tržišta limuzina. Audi plaća za zadržavanje benzinske limuzine kada tržište želi električna vozila i SUV-ove. Mjesto 3. Audi A4 2025.
Još jedna Audijeva limuzina, još jedna kriza inventara. A4 stoji s 258 dana inventara i 2411 neprodanih jedinica. A4 se suočava sa svim istim problemima kao i A6, samo u manjem pakiranju. S prosječnom prodajnom cijenom od 55.163 eura skup je za ono što dobivate. Ostarjela limuzina na tržištu koje želi SUV. Stvarni problem modela A4 je taj što Audijevi vlastiti SUV-ovi kradu njegovu prodaju. Zašto kupiti A4 kada možete dobiti Q3 ili Q5 za sličan novac s više svestranosti? Čak i vjerni Audijevi kupci napuštaju limuzinu. Kompaktna luksuzna limuzina je žanr koji umire. Mladi kupci žele crosovere. Etablirani kupci žele veće SUV-ove. Nitko ne želi premium limuzinu srednje veličine. Amortizacija modela A4 je poražavajuća. Gubi više od polovice svoje vrijednosti u 5 godina. Tipičan klijent bio je mladi stručnjak koji je tražio njemačku luksuznu limuzinu, a završio je izbjegavajući je zbog brutalne amortizacije, dok su Audijevi vlastiti SUV-ovi bolja opcija. Audi kanibalizira vlastitu prodaju limuzina svojom linijom SUV-ova. Mjesto 2. Maserati Grecale 2025. Maseratijev pokušaj ulaska na tržište luksuznih SUV-ova propada spektakularno. Grecale stoji s 301 dan inventara i 675 jedinica koje skupljaju prašinu na parkiralištima zastupnika. To je više od 10 mjeseci tržišne opskrbe bez kupaca. Zašto? Počnimo s percepcijom marke. Maserati se dugo borio s brigama oko pouzdanosti, skupim održavanjem i financijski razornom amortizacijom. S prosječnom prodajnom cijenom od 82.255 eura, Grecale je pozicioniran kao ozbiljan luksuzni igrač. Ali po toj cijeni kupci imaju pristup Porsche Macanu, BMW X3 M40i, Mercedes AMG GLC 43 i Audiu SQ5. Svi oni imaju jače performanse, bolju tehnologiju i etabliranije mreže zastupnika. Grecale nudi osnovni turbomotor s 4 cilindra koji razvija 296 konja. Adekvatno, ali ne i uzbudljivo. Verzija Trofeo s V6 motorom razvija 530 konja, ali cijena raste na više od 100.000 eura. Problem je što Maserati kao marka ne odjekuje kod modernih luksuznih kupaca. Povijest utrka i slavna talijanska prošlost nisu dovoljni kada je pouzdanost užasna, a amortizacija katastrofalna. Kupci znaju da će Grecale izgubiti između 50 i 60% svoje vrijednosti u 3 godine. To je financijska katastrofa. Tipičan klijent bio je luksuzni kupac koji je tražio talijansku egzotiku, a završio je izbjegavajući je zbog upitne pouzdanosti, brutalne amortizacije i nadmoćne konkurencije. Maserati plaća za desetljeća zanemarivanja kvalitete i uništenu reputaciju. Mjesto 1. Jaguar F-Pace 2025. I evo ga, vozilo koje se najsporije prodaje u Americi. Jaguar F-Pace s 332 dana tržišne opskrbe po danu. To je gotovo 11 mjeseci inventara koji stoji na parkiralištima zastupnika. S 2299 jedinica koje skupljaju prašinu na nacionalnoj razini po prosječnoj cijeni od 79.966 eura, F-Pace je službeno noćna mora za zastupnike, dakle što je krenulo katastrofalno po zlu. Počnimo s kolapsom marke Jaguar. Prodaja u Sjedinjenim Državama pala je s 40.000 u 2017. na manje od 10.000 do 2022. Marka je u slobodnom padu. Jaguarova reputacija pouzdanosti je poniruća. Marka se dosljedno svrstava na samo dno ili blizu dna svake ankete o pouzdanosti. Vlasnici prijavljuju električne probleme, kvarove mjenjača, probleme s motorom, curenje ulja, kvarove ovjesa. Popis je beskrajan. Na ovoj razini cijene kupci imaju beskonačno bolje opcije. Želite uzbuđenje u vožnji? Nabavite Porsche Macan. Želite pouzdanost? Nabavite Lexus RX. Želite prestiž? Nabavite BMW X3. Želite vrijednost? Nabavite Genesis G V70. F-Pace ne pobjeđuje ni u jednoj jedinoj kategoriji. Unutrašnjost, iako premium, ne može se mjeriti s Njemcima.
Tehnologija je zaostala za konkurencijom. Infotainment je spor, pun grešaka i frustrirajući za korištenje. Upravljanje, iako kompetentno, nije tako uzbudljivo kao kod Porschea, profinjeno kao kod Mercedesa ili učinkovito kao kod Lexusa. Amortizacija modela F-Pace je apsolutno brutalna. Izgubiti ćete između 60 i 70% vrijednosti u 5 godina. Kupite ga za 79.000, a vrijedit će 25.000. To je financijska katastrofa. Jaguar je osim toga najavio prijelaz na potpuno električni pogon do 2025. prekidajući proizvodnju benzinskih modela. To znači da je benzinski F-Pace mrtva tehnologija koja još uvijek hoda. Nitko ne želi kupiti vozilo koje marka aktivno napušta. Eto vam 15 automobila koje zastupnici ne mogu prodati u 2025. Od Santa Fea sa 184 dana do F-Pacea s 332 dana, inventar se nagomilava do razine krize. Što smo naučili? Cijena izvan kontrole ubija prodaju. Pouzdanost je važnija nego ikad, a kupci istražuju i izbjegavaju problematične marke.